Ako je glazba plod ljubavi, pjevajte tada. Skupljajte zatim s voćki već otpale plodove prije mraka. Ako je glazba tvoja riječ, pričaj mi sad. Zbori mi o mladosti, more će šutati tad. Ako je glazba povjertarac mekan, pusti me da stanem na rub čamca što odlazi u susret mu u zori rajskoj, budi mi drug. Ako je glazba plod strasti, zamrzi me onda, zaplešimo tango ili penultimo tango, nek vinom nam postane voda. Ako je glazba zrak što udišeš, pjevat ću ti do slatko snivaš. Udahni note dok se u sjenu skrivaš. Ako je glazba cvijet, ne beri me. Kad uvenem, pjesma će stat, poštedi me. Ako je glazba ruža, nosi me na usnama, kad tango plesao budeš s drugim ženama. Ako je glazba dodir, pomiluj me sad. Zapiši melodiju tu na mojoj kosi sad. Ako je glazba mir, tad bunacom budi, usni dok sniva, da se ne izgubi. Ako je glazba prijatelj, ruku mi pruži, nek sunce ne žuri se nikamo, sjaj nek joj je duži. Ako je glazba zemlja, ne gazi je stoga, budite vrelo života ovog jedinoga. Ako je glazba smrt, umrimo tada odmah, plesat ćemo beskonačno uz zoru i sumrak. Ako je glazba tvoje srce, raduj se, igraj i plači, čezni i pusti ga da kuca, da jamči.